Poštovani gledatelji Dnevnika, dobro vam večer. Ostanite s nama. Evo što početkom tjedna donosimo. U Hrvatskoj sve više lažnih bolovanja. Beroš najavljuje strože kontrole. Veća izdvajanja za mlade obitelji i djecu ne samo na lokalnoj, već i državnoj razini. Jedna od demografskih mjera za koju se zalaže demokratski HSS u Bošnjacima su održali medijsku konferenciju. Vinkovačka gradska vlast nagradila gotovo 90 učenika i njihovih mentora koji su bili uspješni na raznim natjecanjima. Brojna događanja minuloga vikenda u Vukovarsko-srijemskoj županiji. U Vinkovcima još jedan glazbeni spektakl. U Ivankovu započelo obilježavanje Dana općine. U Lovasu se kartala bela. Više od 30 Celzijevih stupnjeva grijalo je danas istok Hrvatske, a slično vrijeme bilo je i minuloga vikenda. Iako meteorolozi za sutra najavljaju nešto blaže temperature i mogućnost kiše, grmljavine i nevremena, prvi toplinski val je ipak pred nama, pa liječnici i ovoga puta upozoravaju na preporuke kojih bi se valjalo pridržavati. Ako je ikako moguće, najbolje je ne izlaziti na sunce između 10 i 17 sati. A ako je to neophodno, potrebno je prikladno se odjenuti. A to podrazumijeva nošenje lagane odjeće, dugih rukava zbog zaštite od sunca i mogućih opekotina i piti dovoljno tekućine. Liječnici podsjećaju da su od toplinskog udara najviše ugrožene starije osobe i kronični bolesnici, pa bi oni trebali i najviše pripaziti kada su temperature visoke. Osim ako ne doživite toplinski udar zbog visokih temperatura, ipak ne možete uzeti bolovanje jer bi to bilo neopravdano. A upravo takvih bolovanja, neopravdanih i lažnih, sve više u Hrvatskoj, a porast je zabilježen u protekloj godini. Konkretno, tijekom 2021. godine evidentirano je rekordnih 20 milijuna i 100 tisuća dana bolovanja u Hrvatskoj, unatoč tome što su kontrolori HZZO-a zatvorili 35% pregledanih bolovanja. Stoga je ministar zdravstva Vili Beroš danas najavio jače mjere protiv lažnih bolovanja i veće ovlasti kontrolora Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Cilj je osnažiti ulogu zavoda koji će značajno umanjiti mogućnost za manipulaciju. To će se provesti putem češćih žurnih kontrola i zaključivanja bolovanja direktno od strane kontrolora ako uoče nepravilnosti, poručio je Beroš. Ovih dana iznesen je i podatak da bolovanja godišnje HZZO i poslodavce stoje 3 milijarde kuna. Iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske izvijestili su da su njihovi službenici očevidom utvrdili kako je nepoznati počinitelj tijekom noći 18. na 19. lipnja ispred ulaza u obiteljsku kuću u Zagorskoj ulici u Vukovaru postavio eksplozivnu napravu. Otvaranjem vrata 73-godišnjak je aktivirao eksplozivnu napravu koja je eksplodirala i zadala mu teške tjelesne ozljede koje su utvrđene u Vukovarskoj bolnici. Policija nastavlja kriminalističko istraživanje zbog sumnje u pokušaj počinjenja kaznenog djela teško ubojstvo. Demografija, ključni problem budućnosti Hrvatske i Slavonije, naziv je to medijske konferencije koju su u Bošnjacima održali članovi demokratskog HSS-a, dok se načelnik Andrija Juzbašić osvrnuo na stanje u općini, ali i općenito u cijeloj Vukovarsko-srijemskoj županiji. Problemi uzrokovani lošom demografskom i agrarnom politikom, poručeno je, rezultiraju odumiranjem hrvatskog sela.
U Bošnjacima je održana druga sjednica glavnog odbora demokratskog HSS-a u oči koje su sudionici održali medijsku konferenciju na temu aktualnog stanja u Slavoniji, ali i o planiranim demografskim politikama stranke. Ključne dvije stvari koje danas hoćemo istaknuti i razgovarat ćemo to na glavnom odboru je demografija i poljoprivreda koje su u stvari zavisna jedna od drugoj. Naime, u Hrvatskoj mi politikom se praktički nećemo za 10 godina trebati baviti u stvari koliko ljudi će malo biti u Hrvatskoj, jer po zadnjem popisu stanovništva to je 400.000 ljudi manje, a nekakve predikcije u sljedećih 10 godina još su gore. Što upozorava Ivanac, neposredno utječe na poljoprivredu, ključni sektor opstojnosti i razvoja ruralne Hrvatske. Imate i manjak ljudi, imate manjak potrošnje, poljoprivreda kao takva je sve lošije i lošije u kontekstu proizvodnje, sve manje i manje proizvodnje, a to u stvari u svim razvijenim zemljama je strateška grana, grana koja donosi jedan veliki korist ne samo u ekonomskom smislu, nego i onom još bitnijem, a to je čuvanju prostora. Država, smatraju, ne provodi dobru politiku, a plan demokratskog HSS-a je, kako su rekli, dati potporu stanovnicima u ruralnim dijelovima Hrvatske i donijeti svoje zaključke. A mi hoćemo kao demokratski HSS donijeti nekakve zaključke kako da to napravi bolje je upravo u kontekstu poljoprivrede, poljoprivredne proizvodnje, ali i poticaja za mlade ljude da osnuju obitelji i da na neki način ta demografija bude snažna i potiče razvoj kroz veći broj ljudi u ovoj Hrvatskoj, razvoj Hrvatske. Mi nismo ovdje da bi samo ružili nekoga, nego smo u prvom redu da ponudimo neke još nove ideje i nadogradnje u pogledu demografije. Evo, ja sam i predsjedniku rekao, najveća stvar ovdašnje politike je da smo fiskalnim izravnavanjem općina i gradova dobili znatna sredstva. Konkretnije? U općini Bošnjaka oko 5.200.000 i da možemo stimulirati mlade kroz različite mjere, znači pogotovo svako dijete koje se rodi dajemo, evo, mi u općini Bošnjaci, ali tako i druge općine u Slavoniji, 30.000 kuna za stambeno zbrinjavanje mladih, svaki onaj bračni par koji kupi kuću dobije 30.000 kuna. Nabrajajući aktualne demografske mjere na području općine Bošnjaci najavio je Juzbašić i nove. Ove godine ćemo ići sa mjerom za uređenje, znači kuća isto sa tom mjerom. Svi studenti dobiju stipendiju od općine, plaćeno 50% dječjeg vrtića od cijene, knjige, znači sve ovo ne bi mogli provoditi da nije bilo toga fiskalnog izravnavanja. Zato smatraju da je nužno da se ovakve mjere još poboljšaju na razini države. Od Vlade Republike Hrvatske učine sve da se ne napušta Slavonija, jer evo, kroz ova 2 dana koliko smo ovdje vidimo da je to izuzetno jako bogat kraj. Evo, uskoro će i vršidba, vidimo ova plodna polja i žalosno bi bilo da mladi ljudi i dalje odlaze iz ovog prostora. Navedeni problemi bili su okosnica, kako su rekli sudionici konstruktivne rasprave glavnog odbora koja je uslijedila nakon medijske konferencije, a s čim će zaključcima i prijedlozima, kažu, ići prema Vladi Republike Hrvatske kako bi pomogli u rješavanju problema na područjima demografije i agrara. Učenici vinkovačkih osnovnih i srednjih škola koji su ostvarili iznimna postignuća na državnim i međunarodnim natjecanjima danas su od strane grada Vinkovaca nagrađeni za svoj rad i trud. Nagrade je dobilo gotovo 90 učenika i njihovih mentora. Uz priznanja i prigodne poklone, učenici i mentori dobili su i novčane nagrade. Za uspjehe su nagrađeni iznosom od 500 do 2000 kuna, ovisno o postignutom rezultatu. Oduševljen podatkom kako iz godine u godinu raste broj nagrađene djece bio je i zamjenik gradonačelnika Josip Romić, koji je ovom prigodom podijelio priznanja i nagrade. Za gotovo 90 učenika osnovnih i srednjih škola s područja grada Vinkovaca, kao i njihovim mentorima, ovo je bio poseban dan, jer dobiti priznanje i nagradu od grada velika je čast, zadovoljstvo, ali i nagrada za uloženi trud. A oni su to zaista zaslužili, jer osvojiti prvo mjesto na regionalnom, a potom i na državnom natjecanju, moramo priznati, ne može se podičiti baš svatko. Ali Josip Mijatović može. Skromnog pristupa, ali ne i znanja, otkrio nam je kako budućnost vidi u svom
rodnom gradu, gradu na Bosutu. Planovi su mi ostati raditi tu gdje sam na praksi bio i kasnije ostati u svojoj državi i kasnije otvoriti nešto svoje. A baš poput Josipa i njegovoj imenjakini Josipi, uručeno je priznanje radi uloženog truda i rada, koji je na kraju rezultirao izvrsnim rezultatima. Ja sudjelujem u zboru Dionizije, opće gimnazije, odnosno općenito gimnazije naše, i išli smo na županijsko natjecanje pjevačko i na državno natjecanje, odnosno na smotru pjevačkih zborova. Osvojili smo srebrnu plaketu, 4. mjesto. Ali nisu se dodjeljivala samo priznanja i nagrade učenicima koji su tijekom školske godine ostvarili zapažene rezultate na natjecanjima i smotrama na županijskoj državnoj razini u kategorijama prirodnih, društveno-humanističkih i tehničkih znanosti, već i u kategoriji sporta. Bila sam na 3 natjecanja, to je 4, ali jedan sam profulala i to sam bila 1., 2. i 3. Za 1., 2. i 3. mjesta čestitke nagrađenima uputio je zamjenik gradonačelnika Josip Romić, napominjući kako grad maksimalno ulaže u izvrsnost učenika putem stipendija, a podršku osnovnoškolcima pružaju u vidu vaučera s kojima se sufinanciraju udžbenici, ali i radne bilježnice i ostali školski pribor potreban za nastavu, a koji će učenike, kako stvari stoje, dočekati i sljedeće školske godine. Oni su najbolji promotor svojih škola, svog grada i svoje županije. Stoga se ponosim što ću im danas uručiti ta priznanja kao zahvalu za njihov trud i rad. A da su djeca suncokreti uvijek okrenuti suncu znanja, mašte i iznimnog rada, brižno vođeni svojim nastavnicima i mentorima koji svoj profesionalni put provode opažajući, a ne samo gledajući, svjesna je i pročelnica Vinković. Malo manje od 90 učenika i mentora koji su nam nagrađivani, koji su išli na državna i međunarodna natjecanja. Ono što veseli je zapravo porast broja i učenika i mentora. Mi smo danas podijelili 2 grupe, osnovne i srednje škole, i raduje nas da zapravo ćemo morati u budućnosti osigurati još jedan veći prostor za prijem svih ovih učenika i mentora. Ponos i čast ispunili su prostor gradske vijećnice, jer veliki broj priznanja dodijeljen je ove godine mladim ljudima koji će jednoga dana svojim djelovanjem mijenjati svijet i učiniti ga još ljepšim, a iz grada poručuju da će se posebna pažnja i dalje posvetiti vinkovačkim školama, kako bi se još više podigla kvaliteta sadržaja koje učenicima i njihovim profesorima potreban za daljnji rad i učenje. Čestitamo nagrađenima, a čestitke idu i za učenike glazbene škole Josipa Runjanina Vinkovci. Ovo je jedna od 3 glazbene škole koje su na pješačkoj zoni grada Vinkovaca upriličile pravi glazbeni spektakl. Legendarni hitovi 70. i 80. godina prošlog stoljeća odzvonjali su središtem Vinkovaca, a izveli su ih učenici Vinkovačke, Vukovarske i Virovitičke glazbene škole okupljeni u projekt Vivu. 100-tinjak izvođača orkestra oduševilo je publiku, a nesumnjivo je da će jednako dobro i kvalitetno biti i na koncertu u Virovitici, koji će simbolično biti održan na Svjetski dan glazbe. Danima su svojim koncertima oduševljavali publiku u Poreču. A sada je na red došla domaća slavonska publika. Više od 90 izvođača, učenika glazbenih škola iz Vinkovaca, Vukovara i Virovitice, okupljenih u pravi školski orkestar, oduševili su sve prisutne u vinkovačkoj pješačkoj zoni. Masovnom povezivanju učenika glazbenih škola iz 3 slavonska grada prethodila je radionica harmonikaških orkestara, čiji je atraktivan glazbeni program ponukao i druge učenike da se priključe orkestru. Jako smo marljivo vježbali, jako smo dugo vježbali, jako smo puno vježbali. Priredili smo za večeras krasne klasike 70. i 80. godina koje djeci čak nisu bile ni poznate. Znači, Bonnie M, oni nikad čuli za Bonnie M nisu, sad to sviraju, pjevaju, uživaju. Queen, kultna grupa,
o ABI ne trebamo ni razgovarati. Iako nisu čuli, znaju čitati note uz pomoć kojih skidaju poznate skladbe kao u originalu. Hitove u Vinkovcima nizali su jedan za drugim. Ovo je jedinstven projekt u Hrvatskoj. Vivu, zašto Vivu? Zato što obuhvaća tri grada, Vinkovce, Viroviticu i Vukovar. Samim tim nosi naziv. Ovo je peta godina za redom kako se održava. Ovo je zaista jedinstven i hvale vrijedan projekt koji obuhvaća preko 100 učenika i njihovih profesora koji čak sudjeluju ovdje. Potpora i zahvala za organizaciju ovakvog koncerta stigla je od predstavnika lokalne i regionalne samouprave koji podržavaju učenike u njihovom radu. Sve pohvale želi bi uputiti glazbenim školama koji na najljepši mogući način promoviraju naš grad, ali i populariziraju glazbenu školu. Sve ono što upotpunjuje kulturni i sportski život jednog grada, jedne sredine, itekako dobro došlo i to ću kao županija uvijek podržavati. Spektakl ide dalje. Simbolično na Svjetski dan glazbe, učenici i njihovi profesori zasviraće pred publikom u Virovitici, gradu koji je iznjedrio ideju projektnog povezivanja učenika slavonskih glazbenih škola, a koji ovako okupljeni dokazuju da je ova regija rasadnik budućih glazbenih zvijezda. Rasadnik budućih glazbenih zvijezda, no i zaljubljenika u tradiciju. Kulturno-umjetničkim programom ispred sportske dvorane započeli su najljepši dani za općinu Ivankovo. Manifestacija Ljeto u općini Ivankovo u sklopu koje je započelo i obilježavanje dana općine. Kulturno-umjetnički program otvorio je domaći KUD Ivan Goran Kovačić te Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo iz Subotice i Udruga Hrvata iz BiH Bosanski prsten Dopsin. Svečana sjednica općinskog vijeća rezervirana je za idući ponedjeljak, a uz ribički kup, čobanijadu i biciklijadu posjetitelje očekuje i koncert Joleta. Sve aktivnosti manifestacije Ljeto u općini Ivankovo bit će besplatne, a cijeli bogati program možete pogledati na službenoj stranici općine. A evo što u povodu dana općine svojim sumještanima poručuje načelnik Marko Miličević. Svim mještankama i mještanima općine Ivanko čestitam dane općine Ivanko 26. lipnja koji se ove godine obilježava. Tim povodom započela je kulturna manifestacija, prezentacija kulture našeg kraja, naših običaja, nas Hrvata i evo danas su ovdje naši gosti iz Subotice, Dopsina i naš domaći kulturni kut iz Ivankova. Zanimljiv vikend i u Lovasu, koji je bio domaćin prvog međuopćinskog turnira u kartanju Bele pod nazivom Bela pod zvijezdama. Sudionici i posjetitelji imali su prilike uz zvuke tamburice uživati i u sajmu lokalnih proizvoda, ali i u tradicionalnoj gastronomskoj ponudi. A cijeli događaj imao je i humanitarnu notu, s obzirom na to da su prikupljena sredstva za ukrajinske izbjeglice smještene na području općine Lovas. Jedna od najpopularnijih kartaških igara okupila je mještane svih dobnih skupina ljubitelja Bele na prvom ovakvom turniru organiziranom u općini Lovas pod zanimljivim nazivom Bela pod zvijezdama. Ovaj zapravo turnir u Beli predstavlja uprizorenje nekadašnjeg običaja kartanja u gostionama koji se uglavnom na našim područjima događao u zimskom periodu. Pa evo, nakon dugog vremena izolacije odlučili smo napraviti jedan takav sličan događaj da nekako povežemo stara i moderna vremena, da se zapravo na taj način i podružimo međusobno. Na turniru je sudjelovalo 12 parova koje su bodrili brojni posjetitelji, kojima se sudeći po odazivu ovakav događaj itekako svidio. A događaj je realiziran zahvaljujući projektu Udruge Visoki Jablani pod nazivom Centar za održivi razvoj lokalne zajednice općine Lovas prema ideji kulturno-umjetničkog društva Ivan Goran Kovačić u režiji polaznika škole organizacije kulturnih događanja. Nositelj ovog projekta je Udruga Visoki Jablani u partnerstvu sa općinom Lovas i lokalnim udrugama.
pa su tako i tamošnji vinari, ali i članovi lovačke udruge dali svoj obol u organizaciji događanja. Najbolji na turniru nagrađeni su vinom tamošnjih proizvođača, a za sve sudionike i posjetitelje pripremljeni su i domaći gastro specijaliteti i više nego zanimljiva uvertira u ljetna događanja. Ljeto je pred nama, pa u sklopu ljetnih manifestacija večeras smo se po prvi put susreli na ovakvom jednom događanju. Naš KUD Ivan Goran Kovačić, naš projekt Centar za održivi razvoj lokalne zajednice upriličili su nam lijepu jednu manifestaciju, odnosno uprizorili događanje kako su se nekad zabavljali naši stari. Tako da večeras ovdje imamo razno raznih događanja. Koja su, što svakako treba istaknuti, imala i poseban humanitarni štih. Ono što mene posebno raduje jeste još jednom zajedništvo ovoga sela koje se uvijek dođe na vidjelo kad nešto treba organizirati i onaj motiv zapravo koji nas je potaknuo, a to je humanitarni dio ove organizacije. Naime, sve ono što ćemo uprihoditi večeras će ići kao pomoć našim sugrađanima, našim mještanima koji su ovdje smješteni, znači naši Ukrajinci pod privremenom zaštitom smješteni u Lovasu. A ovo humanitarno sportsko zabavno zbivanje tek je jedno od aktivnosti u okviru projekta Centar za održivi razvoj lokalne zajednice općine Lovas. U sklopu projekta se provode i niz drugih radionica i edukacija na koje vas evo ovim putem slobodno pozivamo da nam se pridružite. Centar za održivi razvoj lokalne zajednice općine Lovas uspostavljen je s ciljem demografske i gospodarske revitalizacije općine kao glavni instrument za ekonomski, društveni i kulturni razvoj, kažu provoditelji, a cjelokupni projekt financiran je iz Europskog socijalnog fonda u sudjelovanju Ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske. Polaganjem vijenaca, misnim slavljem i druženjem okupljenih u Posavskim je Podgajcima održan memorijal u čast branitelja. I ove godine organizaciju memorijala potpisao nogometni klub Posavac u čast 7 poginulih i jednog nestalog hrvatskog branitelja u Domovinskom ratu. Popisom stanovništva iz 1991. godine evidentirano je 1000 stanovnika u Posavskim Podgajcima. U obrani domovine ovo malo selo u Cvelferiji dalo je 7 života. Ovo je za tako jedno malo mjesto jako velik broj, znači poginulo ih je 7 koji su na spomeniku i jedan se još uvijek gospodin Župarić vodi kao nestao. 7 je poginulih i jedan branitelj na popisu nestalih osoba za kojim se i danas traga nakon tolikog proteka vremena. Njihova žrtva nikada neće biti zaboravljena, poručeno je na 14. memorijalu njima u čast, čiju je organizaciju i ove godine potpisao tamošnji nogometni klub Posavac. Poziv za sudjelovanje upućen je i ministru hrvatskih branitelja Tomi Medvedu, koji je u Posavske Podgajce poslao izaslanika. Ovo ministarstvo kojeg ja danas predstavljam nastoji, ne samo njega, nego veliki broj sa naše županije pronaći i da njihove obitelji mogu i na njihov grob dostojanstveno zapaliti svijeću i položiti vijence. Kao što je to učinjeno pod nos spomenika poginuloj sedmorici branitelja u Posavskim Podgajcima, čije kolege iz nogometnog kluba Posavac ne daju zaboravu njihova djela i imena. Sami znamo da je hrvatski nogomet u velikoj mjeri pronio slavu Hrvatske kao relativno male države i nacije, tako da se hrvatski grb ili hrvatske kockice danas u svijetu prepoznaju. Za koje su se između ostalih borili i branitelji Podgajaca. Zahvaljujući njihovoj žrtvi, danas cijeli svijet zna za hrvatski grbi crveno-bijele kockice. Toliko za večeras. U nastavku još podsjetnik na najvažnije vijesti dana. U Hrvatskoj sve više lažnih bolovanja, Beroš najavljuje strože kontrole. Veća izdvajanja za mlade obitelji i djecu ne samo na lokalnoj, već i državnoj razini. Jedna od demografskih mjera za koju se zalaže demokratski HSS u Bošnjacima su održali medijsku konferenciju. Vinkovačka gradska vlast nagradila gotovo 90 učenika i njihovih mentora koji su bili uspješni na raznim natjecanjima. Brojna događanja minuloga vikenda u Vukovarsko-srijemskoj županiji. U Vinkovcima još jedan glazbeni spektakl. U Ivankovu započelo obilježavanje dana općine. U Lovasu se kartala bela. Dnevnik je gotov. Poštovani gledatelji, hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.